stoljećima smo ginuli za svoj dom. Sveti Benedikt je zaštitnik Evrope. Krajno je vrijeme za Oru et Laboru. Krajno je vrijeme za Evropu utemeljeno na 10 Božjih zapovjedi. Ugrađivali smo živote u temelje Europe, kršćanstva, zapadne kulture, znanja i slobode. Vrijeme je za Hrvatsku. Europsko ime i naše je ime. Europski izazovi i naši su izazovi. Vrijeme je za Hrvatsku. Danas je vrijeme odluke o identitetu Europe u kojoj će se rađati naša djeca i naši unuci. Budućnost je u našim rukama. Vrijeme je za Hrvatsku. Naš cilj je Europa suverenih nacija. Europa koja njeguje različitosti i posebnosti autohtonih europskih naroda i koja s ponosom obnavlja svoj kršćanski identitet i kulturu. U svojoj kući Hrvat samo može biti gazda, a ne podstanar. A ima onih koji bi voljeli da budemo podstanari u vlastitom domu. Naš cilj je samostalna i neovisna Hrvatska. Izađite hrvatski branitelji, za ovakvu Hrvatsku se nismo borili. Prošlo je vrijeme kada se o našoj sudbini odlučivalo u Beogradu. I Dalmacija je na nogama. Prolazi vrijeme kada se o nama preko odnarođenih poslušnika odlučuje u Briselu i Strasburu. Dosta je tuđih priredina, vrijeme je za Hrvatsku. Europska nadvlada ograničava slobode naroda i pojedinaca. Vrijeme je za Hrvatsku istinu i u Zagrebu i u Briselu. Zato ne smijete govoriti što mislite, zato ne možete slobodno viti svoje zastave i pjevati svoje pjesme. Po tuđom zastavom ne ide se ni u svatove, ni u rat. Vašim ponosom i vašim novcima upravljaju oni koji nemaju izbornog legitimiteta. Pogazili su hrvatsku narodnu izbornu volju, proglasili su nas nepismenima. Ne mogu nam oduzeti dostojanstvo i pravo glasa. Vrijeme je za vršenje vaše izborne volje. Pošaljemo im poruku, vrijeme je za Hrvatsku. Hrvatice i Hrvati, 26. svibnja izađite na izbore i dajte s punim povjerenjem svoj glas za listu Neovisnih za Hrvatsku i Hrvatske stranke prava. Nećemo vas iznevjeriti jer vrijeme je za Hrvatsku. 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 Vrijeme je da o našoj sudbini odlučuju samo Bog i Hrvati. Nećemo vas iznevjeriti jer vrijeme je za Hrvatsku.